Treneru, nažalost, nismo uspjeli napraviti čudo ovdje u Magdeburgu, ali evo, s kakvim kadrom smo doputovali, mislim da smo se pošteno, što su dečki rekli, potukli i probali napraviti sve, ali jednostavno nije išlo. Kakav je vaš komentar? Nažalost, kraj utakmice ste dočekali na tribini. Htjeli smo napraviti čudo, kao što ste rekli. Nije nam uspjelo. Moram pohvaliti za borbu igrače koji su danas istrčali teren. Nije nas bilo puno, ali smo u nekim dijelima utakmice, prije svega i drugo poluvrijeme i drugi dio prvoga, se nadigravali sa Magdeburgom. Mislim da smo prikazali jedan moderan rukomet, kao što ga kažemo i cijelu sezonu. S druge strane bih htio reći da je Magdeburg sa velikim respektom išao protiv nas, počinjuši sa prvom postavom od početka i u prvo i drugo poluvremena, da su točno znali šta ih čeka i kako ih čeka i da su jako dobro ušli u utakmicu i tu su napravili onu razliku koju je skoro pa nemoguće uhvatiti, pogotovo na njihovom terenu u GTK Areni. A s druge strane smo mi iz minus 8 došli na minus 3, imali i napad i tako dalje. Tako da smo dobro zaprijetili u nekim trenucima, tad kad smo pokazali ono pravo lice Nexea, ali rekao sam, ali to iskreno sad kažem, igrači su puno toga dobroga napravili. Znam da su iscijeđeni ko limuni i zato im nemam šta zamjeriti. Tako da im čestitam za sve što su napravili do sad. Moramo izdržati još ta 2-3 dana i odigrati još zadnju utakmicu sa Varaždinom. A sve u svemu, zaslužena pobjeda Magdeburga. Imaju kvalitetu, kvalitetniji su od nas u tom trenutku. Ali stvarno želim vidjeti kakvi ćemo biti u uzvratu, u Našicama, sa našim navijačima, sa punom dvoranom, sa još nekim igračima kojim su nam danas jako falili protiv tako jakih ekipa. I to će biti ono što ja jedva čekam.